Ako ste kada šetali Borikom, sigurno ste vidjeli ovaj kip. Poziv na ustanak, ili bolje poznat Bjelovarac, djelo je bjelovarskog kipara Vojina Bakića, a komemorira žrtve ubijene tijekom Drugog svjetskog rata, Srbe, revolucionare i hrvatske antifašiste. Brončani kip mladog, siromašno odjevenog čovjeka usprkos svemu stoji odvažno, raširenih nogu i ispruženih ruku, dok su mu šake stisnute, a prsluk vijori iza leđa. Muskulatura lika je izražena, pogotovo na torzu i rukama. Kip je postavljen na granitnom postolju, a dio je spomen groblja u Boriku. Iza njega se nalaze spomen ploče s imenima ubijenih. No jeste li znali da ovo nije originalna skulptura koja je krasila spomen područje? Ovo je original. Točnije, ono što je ostalo. Šaka i glava brončanog borca. Kip je miniran 1991. tijekom Domovinskog rata i perioda sve veće polarizacije hrvatskog društva. Iako puno toga nije ostalo, Bakićeva vještina manipulacije materijala je vidljiva kroz plastičnost lika, bez obzira na deformacije i tragove uništavanja. Čak i narušen, borac odzvanja odvažnošću. Ovi ostaci su podsjetnik na kulturocid koji se događa 90. godina, kada je velik dio Bakićevog stvaralaštva namjerno uništen. U Gudovcu je na isti način stradao spomenik pred strijeljanje, drugog naziva Gudovčan, kip posvećen ubijenim Srbima Gudovačkog kraja, bezdušno miniran i srušen, a za razliku od borca ništa nije ostalo. Najveći udar, i to doslovno, događa se 18. veljače 1992. godine, kada pripadnici 123. brigade Hrvatske vojske uništavaju spomenik pobjedi naroda Slavonije. Taj spomenik, dovršen 1968. bila je najveća apstraktna skulptura na svijetu, te je za miniranje bilo potrebno 5 dana i 9 pokušaja. Da poniženje bude veće, sa Bakićeve rodne kuće u Bjelovaru skinuta je spomen ploča braći Bakić. Promijenjen je naziv ulice i maknut je natpis sa obiteljske grobnice na groblju Svetog Andrije. Uz ogroman gubitak stvaralaštva, tragična sudbina Bakićevog borca je još veća, spoznajom da autor modelira kip po mlađem bratu Slobodanu, koji je ubijen u Jadovnu početkom Drugog svjetskog rata. Kompleks Gospić Jadovno Pag prvi je logor smrti na prostoru nezavisne države Hrvatske, a progoni i ubojstva na tom kraju počinju odmah 11. travnja 1941. dan nakon ustrojstva države. U istom kampu ubijen je brat Milan, a tijekom rata mu pogibaju braća Aleksandar i Nikola. Vojin je spašen intervencijom njegovog mentora, Frane Kršinića, nakon što su ga vlasti uhitile u Zagrebu. 50 godina kasnije, Bakić ponovno svjedoči bratovu smrt, oskvrnućem njegovog lika. Za dobru mjeru počinitelji grafitiraju svastike po spomen pločama. Još jedan primjer društvene radikalizacije tog razdoblja. Nešto više od godinu dana kasnije, 18. prosinca 1992. umire Vojin Bakić, možda najveći modernist kojeg je država imala. Gotovo 2 desetljeća kasnije, inicijativom akademika, kipara i Bakićevih prijatelja, 8. prosinca 2010. Bjelovarac se vraća na svoje postolje. Ne original, ali vjerna reprodukcija kipara Alana Vlahova. Na Bakićevoj rodnoj kući vraća se spomen ploča, čime dolazi do određene rehabilitacije njegovog ugleda, barem u rodnom Bjelovaru. Bakićevi radovi van Bjelovara nemaju toliko sreće. U Gudovcu još uvijek nije obnovljen spomenik pred strijeljanje, bez obzira na ranije inicijative, a spomenik na Petrovoj gori, koji je prije znao privući brojne posjetitelje, danas jedino privlači teleoperatere, jer je idealno mjesto za postavljanje odašiljača. Ali opet, postoji značajan interes za Bakićevo stvaralaštvo. Nedavnim multimedijalnim događajem u Kamenskoj, na Dinarskom platnu, ponovno je zasvijetlila pobjeda naroda Slavonije. Ovaj kratak osvrt pokazuje slojevitost Bakićevog stvaralaštva i težak životni put koji je oblikovao njegov identitet. Bakić je dio naše kulture i povijesti. Vrijeme je da mu radovi sjaje u izvornom obliku.